Zdravlje u jednoj žličici. Čak 200 godina obitelj Maruna njeguje tradiciju pčelarstva i proizvodnje meda. Ja se ponosim sa svim medovima, ali posebno mi je ovaj propao med. To je jako dobro za grlo, za imunitet. A za povratak u djetinjstvo smokva na 100 načina. Najtradicionalniji je ovaj ovdje, to je smokvenjak koje su nekad naše bake radile za Božić, to je bio znači izvorni božićni kolač, a ako je ostalo onda se moglo i za Uskrs konzumirati. Sve je to znači proizvod sunca, mora, kamena i ljubavi. Osim dalmatinskih, zamirisali su i proizvodi iz ostalih dijelova Hrvatske. Kada Slavonci dođu u Dalmaciju, što Dalmatinci najviše vole od njih kupiti? Kulen i kulenovu seku, vole ljuto. Upravo je to ono čemu manifestacija teži, spojiti proizvođače i potrošače iz cijele Hrvatske te prezentirati kvalitetne autohtone proizvode. Posebno malih proizvođača i izlagača koji jednostavno nisu u mogućnosti bez ovakvog jedne organizirane akcije s time doći do svojih potrošača. Uz poznate prehrambene proizvode našle su se i razne rukotvorine i suveniri, od prigodno ukrašenih tikvi do jadranskih spužvi. Roni se od 2-3 metra pa do 50 metara dubine. Za tuširanje, za peeling, za slikanje, lakiranje, znači za široka je primjena zapravo spuževa. Daleko su poznati naši proizvodi, pa još kada se lijepo upakiraju, postaju savršen dar za svaku prigodu.